Unatoč umirujućim izjavama iz vlade kako će i nakon poskupljenja struje u kolovozu cijena struje ostati niža od one prije pojeftinjenja zbog smanjenja PDV-a na 13%, Šibenčani su nezadovoljni. Može vaše mišljenje o poskupljenju struje, najavljenom poskupljenju struje za mjesec kolovoz pa nadalje? Mislim da bi to bilo malo na budžet nas malih ljudi previše. Jer njima 1 lipa ništa ne znači, ali malim ljudima puno znači. Oni su najavili kao poskupljenje par lipa, ajmo reći. Ali to je, gledajući globalno na budžet malih ljudi, ipak previše. Vrlo pozitivno. Treba sve poskupiti, da mi što više dajemo svim ovim servisima, da nama ne ostaje ništa. Novo poskupljenje struje neizbježno je zbog podizanja naknade za poticanje obnovljivih izvora energije sa sadašnjih 3,5 na 7,5 lipa po kilovat-satu. Jer imamo male mirovine i kad ja primim mirovinu, kad plati vodu, struju i smeće, kupim si lijekove, ne ostaje mi ni za hranu, moram kopati po kantama za smeće da bi preživila. To je to. I nije to dobro baš. Ja volim svoju zemlju i volim svoje ljude i ne bi to trebali se tako ponašati prema ljudima koji su tako s nižim primanjima, kao što su radnici, kao što su umirovljenici. Morali bi malo biti, blaž prema toj skupini. Katastrofa. Zašto mislite da je katastrofa? Pa puno je to za ljude kad imaju male mirovine ili male plaće, to je puno za njih. Ajme, meni koje pitanje. Šta misliš o tome? Bože moja. Mora poskup, pa će poskupiti, šta će? Što se tiče mene, eto, more poskupa, ne poskupi. Nova će se naknada potrošačima početi obračunavati u kolovozu za račune iz srpnja, što znači da će na snazi biti od 1. srpnja.